James Allen, 17. prosinca. Zbog neprestane životne promjenjivosti, nesigurnosti i zagonetnosti, moramo pronaći neku sigurnu osnovu na koju ćemo se osloniti, želimo li održati sreću i unutarnji mir. Ovaj temeljni princip, koji će na kraju spoznati cijela ljudska rasa, najbolje možemo predočiti izrazom božanska pravda. Ljudska pravda razlikuje se od čovjeka do čovjeka i ovisi o njihovom osobnom svjetlu ili tami. No, u božanskoj pravdi, koja vječno odražava svemir, varijacije ne postoje. Božanska pravda duhovna je matematika. Kako je s brojevima i stvarima, tako je i s ljudskim mislima i djelima. 2 i 2 uvijek daju 4. Isti uzrok uvijek vodi do iste posljedice. Svim ljudima poznati duhovni zakoni djeluju i moraju djelovati s jednakom nepogrešivošću.